Zahvaljujem predsjedniku Vlade. Imamo dvije povrede Poslovnika. Prvi na redu kolega Bulj, izvolite. Hvala lijepo. Premijer je povrijedio članak 238, omalovažava zastupnike gdje i cijeli narod je prikaziva uspjehom dolazak Aleksandra Vučića u Dubrovnik. Kakav je to uspjeh gdje Vučić, predsjednik Srbije, negira Domovinski rat, gdje sebe prikaziva pobjednikom, gdje se izrugiva sa svim hrvatskim braniteljima. Kolega Bulj, dobivate opomenu. Budalama. To je bila replika, a ne povreda Poslovnika. Ovdje nema replika, tako da ste zloupotrijebili vi Poslovnik i dobijate opomenu. Kolega Pavliček, izvolite. Poštovani, članak 238, vrijeđanje saborskih zastupnika. Ne znam je li itko uništio saborski inventar, ali znam da je netko u 9 godina svoje vlasti potjerao 400.000 Hrvata u zapadnoeuropske zemlje jer im je bilo bajno. Znam da je netko smijenio svakog drugog ministra zbog sumnje na korupciju i zbog toga nas doveo na samo značaj Europske unije zbog političke korupcije, pa ne znam što je za Hrvatsku pogubnije. Ova korupcija i 400.000 Hrvata manje ili uništavanje eventualno saborskog inventara. A o bajkama, bajke ostavite za djecu, mi smo saborski zastupnici, nama bajke ne trebaju. Dobivate opomenu, ovo je bila replika, ne povreda Poslovnika. Kolegice Baričević, izvolite. Hvala lijepa. Zastupniče Bulj, glumite velikog suverenistu, a zapravo ponašate se kao mali od kužine, kršitelja Ustava koji bi proširio ruski utjecaj na Republiku Hrvatsku. Valjda po uzoru na onoga s istoka s kojim dogovara boksački meč preko medija ovih posljednjih dana. Kolegice Baričević, to je s vaše strane povreda Poslovnika, dobivate opomenu. Kolega Krstulović-Opara, izvolite. Hvala lijepa, 238. Kolega Bulj, ne sramotite se. Vučić je došao pobjednicima na noge, na hrvatski Jadran u Dubrovnik. I morao je prihvatiti, dati potporu Ukrajini nasuprot Srbiji, nasuprot Rusiji. Mi smo ga djelomično nastojali usporiti u njegovome promicanju prosrpske i proruske politike na Zapadnom Balkanu. To je ono što vi pokušavate napraviti zajedno sa kršiteljem Ustava. Kolega Opara, dobivate opomenu, bila je replika. Kolega Mažar, izvolite. Hvala lijepo, članak 238. Kolega Pavliček, pa vi ste na vlasti sa HDZ-om u Vukovarsko-srijemskoj županiji, podupirete projekte, dižete ruku za proračun, podržavate HDZ. Vi ste na vlasti u Vukovaru od 2016. podržavate i Fond za obnovu i razvoj grada Vukovara i Vladu. U konačnici kad se ode na vaše stranice, naslov Pavliček zadovoljan potporom Vlade za velike projekte u Vukovaru. Zašto sada omalovažavate i vrijeđate sami sebe ovdje pred cijelom javnosti? Kolega Mažar, bila je replika, dobivate opomenu. Kolegice Puljak, izvolite. Zahvaljujem. Članak 238. Evo kolegu Oparu je pitao, kaže Vučić je došao u Dubrovnik. Je li ga iko pitao je li Dubrovnik u Hrvatskoj? Je li priznao konačno da je Dubrovnik u Hrvatskoj? Hvala. Kolegice Puljak, dobivate opomenu, nije bila povreda Poslovnika, nego je bila neka vrsta replika. Sada prelazimo na raspravu, dakle